U Medulinu su ispred tamošnjeg istoimenog autokampa početkom studenog prošle godine započeli radovi na izgradnji kružnog toka koji se ovih dana privode kraju. Upravo je ovih dana postavljen i prvi sloj novog asfalta, te su u tijeku završni radovi na samom kružnom toku i oko njega. Njegova izgradnja nastavak je projekta koji je s realizacijom započeo početkom prošle godine, kada je rekonstruirana prometnica iza vjetrenjače koja vodi do Marine Puntica, te uz nju uređena pješačka zona sve do samog ulaza u kamp. U općini Medulin koja je investitor ovog projekta ističu kako je ovo bila jedna vrlo kritična točka i to u prvom redu jer se radi o turističkoj zoni u kojoj je tijekom ljetnih mjeseci velika frekvencija pješaka. Izgradnjom kružnog toka te pješačke zone neposredno uz njega sigurnost svih sudionika u prometu sada bi trebala biti puno veća. S novim kružnim tokom olakšat će se i brojnim vozilima pristup te ulaz u kamp u kojem se nalazi popularna pješčana plaža Bijeca. Vrijednost investicije je 3,6 milijuna kuna koju općina Medulin financira iz vlastitog proračuna. Izvođač radova je pulsko poduzeće Cesta. Radovi koji su prema ugovorenom poslu trebali biti okončani do kraja prošle godine, zbog nepovoljnih vremenskih prilika, čestih i obilnih kiša, neznatno su produljeni. Iz općine Medulin kažu nam da bi do kraja idućeg tjedna trebali u potpunosti biti okončani.